Brezovica kao takva, od kad sam ja bio dijete, je bilo neko mjesto obitelji, mjesto mira i nekako uvijek smo se dolazili svi ovdje opustiti i otpustiti to što su naši privatni životi, naše privatne drame. Uvijek je to bilo lijepo zato što bi se družili, zabavljali, baka je uvijek bila sretna, dida je uvijek bio sretan. To zajedništvo nekako je u biti najljepša stvar koju vežem uz baku. Meni je baka odigrala jako važnu ulogu u životu jer je uz moje roditelje mene na neki način i odgajala jer sam jedan period svog života i živio ovdje. Najljepša stvar ti je probuditi se uz miris pogače i ustati se, otići u kuhinju gdje je baka to sve već pripremila, stavila na stol. Neke te sitne stvari ti zapravo uvijek ostanu najdraže. Ona je uvijek bila sretna i mi smo bili sretni zbog nje. Nocturna kao pjesma je meni bila draga prije. A govori o tome da želi nekome miran spokoj u duši. Da je baka ovdje, ja sam siguran da bi bila ponosna. I vjerujem da negdje gore će to slušati i biti sretna.